ste danas po ovakvom vremenu došli ovdje da obilježimo i sjetimo se svih naših poginulih. Dolazeći ovamo, mjestimično smo vidjeli, voda nam izlazi i prijetila nam da put da dođemo ovdje, prije nekoliko godina bila velika hladoća, ali to su sve vremenske nepogode koje nas nisu spriječile i ne mogu nas spriječiti da dođemo ovdje ponovo 26 godina i svih narednih godina da se sjetimo svih naših poginulih ovdje na ovom mjestu za našu domovinu. Jer kosti njihovi, kosti naših mučenika su zalog ove slobode koje danas dišemo. Zato vam hvala što ste došli, hvala što ćete doći. Jer ako mi nećemo doći ovdje i sjetiti se njih, tko će? Ako mi nećemo pričati istinu šta se sve dogodilo, tko će? Zato moramo to nastaviti i dalje. Hvala vam lijepo, njima neka je pokoj, a sve nas neka čuva, dragi Bog. Molim izaslanika gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića, gospodina Miodraga Demu, da se obrati prigodnim riječima. Hvala lijepa. Hvala što ste nas pozvali. Evo, iz brigada Zagreba, jer to su opet naše brigade ovdje bile. I druga, i sto druga. Poštovani župane, poštovani načelnici općine Lekenik, poštovani prijatelji, kolege, gromovi, obitelji poginulih, iza svega. Sjećam se ja tih dana, ovdje dobro. Očito da po moga prijatelja Mihalića da sam ja jedini ispunio zadaću na Svetoj Katarine koji sam uzimao sa prvom satnijom vojne druge gardijske brigade. Kraj mene je poginuo metar, mali kušan. Da nije, njega je pogodilo u isto meni. Evo to vam sad istinu kažem prvi puta ovdje, jer ovo me strašno područje veže. Da smo tu puno oslobodili, a nažalost i izginuli. Zapovjedi generala Budimira da stanemo. Znamo da je nešto nije išlo kako treba. Desna strana, mi smo trebali izbiti na zauzeti Graberije preko Glinske poljane i tu presjeći crtu između Petrinje i Gline, jednu komunikaciju koju su oni imali. Jel četiri. Stali smo, ali smo uzeli Katarinu. Ali nije ni važno tvode za uzaludna. Ovdje u Šišincu. Tako je moralo biti. Ali, sjeti se sada pripovedi našeg mladog župnika, kako čovjek daje nadu i kako čovjek veseli. Upravo to da naše djeca trebaju slušati na misama, postoji u Hrvatskoj budućnosti, postoji u Hrvatskoj lijepo vremena i lijepe slobode. I ova je zemlja prekrasna i Bogom dana. Zato ja se nadam da ovo jedno malo krivno razdoblje koje će mi proći, hvala Bogu, došla je Hrvatska, vlastna vlast, pa će biti dobro dalje. Ja vam svima vama i vašim obiteljima želim svako dobro za božićne blagdane i novogodišnje i puno zdravlja i sreće. Ovo vam sve govorim u ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića. Živjeli. Sada ću zamoliti hrvatskog branitelja, sudionika akcije Vihor, gospodina Ivu Žinića, župana Sisačko-moslavačke županije, da nam se i on obrati prigodnim riječima. Drage obitelji poginulih hrvatskih branitelja 102. brigade, 2. gardijske brigade, 78. samostalne bojne, specijalne policije OSE i Siska, vas prije svega pozdravljam. Ali evo i drage obitelji poginulih naših hrvatskih branitelja i civila koji ste danas ovdje, na ovom svetom mjestu, ovdje u Šišincu, pored Svete Marte, gdje prije 26 godina nije ni približno bilo slično vrijeme ni ozračje kao danas. Predsjednik udruge 2. gardijske brigade Ivan Krupec je rekao, evo teško smo došli ovdje, ali evo prije svega želim pozdraviti i sve vas
drage prijatelje, suborce, hrvatske dragovoljce Domovinskog rata, svih brigada, od naše perjanice ovdje na ovom prostoru, druge gardijske brigade, evo i gospodina Demu, ratnog prijatelja i suborca, izaslanika, gradonačelnika grada Zagreba. Posebno pozdravljam sve članove udruge veterana 102. brigade. Ljude koji su zajedno tih dana, evo danas je 16. operacija je krenula noć 11. na 12. prosinca. Temperatura je bila od minus 15 čak do minus 20 stupnjeva. Dakle, to su bili nenormalni uvjeti. Zašto ovo govorim? Kao direktni sudionik operacije i ove akcije i u planiranju, a kasnije i u izvođenju, ovdje ste čuli istiniti događaj koje je izrekao kolega iz 102. brigade, na koji način se dijelovi te operacije odvijali. Nažalost, jedna krasno zamišljena operacija i akcija, a ja ću ovdje slobodno reći da je to bila jedna najkompleksnija akcija u to vrijeme 91. godine, a možda i u cijelom Domovinskom ratu, jer je izvedena u uvjetima koji nisu normalni za obične ljude. To se mora znati. Danas, ovdje, kada stojimo na ovom mjestu, to izgleda puno drugačije. Ili kada ja to pričam, ali trebate doživjeti te uvjete. Mostobran su ostvarili pripadnici Glinske postrojbe i OSA i Siska i očekivali smo da će ta u tom trenutku veličanstveno izvedena operacija se pretvoriti u veliku pobjedu Hrvatske vojske i policije. Nažalost, evo, pripadnici 102. brigade doživjeli su nesreću, doživjeli su da su mnogi, evo ovdje, dali svoje živote. To je nešto što je mene tada kao zapovjednika 78. bojne itekako razočaralo i trebalo je održati moral. Demo je vodio akciju na liniji, odnosno na pravcu Slana, Glinska Poljana prema Graberju i da je samo možda ranije se uspjelo krenuti na tom dijelu, možda bi i na ovom prostoru se drugačije odvijalo. Nažalost, evo kao sudionik koji smo ostali 3 dana tamo preko 100 ljudi, čekali smo da se ubace i ostale naše snage.